Dobar dan. Evo, ja ću probati sa vedrijom notom, iako ćemo pričati malo o mirovinama, tako da možda i neće to biti ekstra pozitivno, ali trudit ću se. Znači, postoji svjetlo na kraju tunela. Dakle, o čemu ću danas pričati? O europskom načinu, da kažem, investiranja u treći stup, to je pandanu našeg trećeg stupa, samo da vidim. Aha, dobro. Znači, što ćemo danas naučiti? Naučit ćemo u stvari što je to PEP. PEP je inače skraćenica za Pan-European Personal Pension Product ili za paneuropski osobni mirovinski proizvod. Učinit ćemo i usporedbu, to jest pokazat ću vam usporedbu PEP-a i trećeg stupa i naravno objasniti sve benefite samog PEP-a. Mislim da ste svi svjesni kako izgleda demografski problemi kako izgledaju u Hrvatskoj i da trenutno kad govorimo o mirovini imamo 1,20 i nešto znači zaposlenih na jednog umirovljenika, dok 2050. bi to trebalo izgledati, ako ne i ranije, u Hrvatskoj 1:1. Što to znači za naše mirovine? Pa evo, već sada znamo da mirovine trenutno iznose manje od 38,5. Znači oko 38%, sad će ići nekakvo podizanje mirovina, naravno idu izbori uskoro pa onda se mora na tome poraditi, ali bez obzira na to kako stvari stoje, znači mirovina vrlo uskoro će iznositi i manje od 30%. Na zapadu je već odavno poznato da ljudi trebaju stvari preuzeti u svoje ruke, pa tako znači i brigu o mirovini i s te strane, recimo ako gledamo jednu Švedsku, oni već odavno znaju da trebaju investirati za tu svoju, kažem, bolju mirovinu i taj njihov treći stup. U Europi, nažalost, demografska slika isto nije bajna i stoga je ovo ne samo u Hrvatskoj problem, nego problem i u Europi. Naravno ne na toj razini kao što je u Hrvatskoj, ali i Europa se suočava sa sličnim problemom i stoga je prije nekoliko godina došlo do razgovora, znači o tome kako na neki način unificirati to tržište dobrovoljnih mirovinskih štednji i kako ih podići na sljedeći nivo, zato što u različitim državama sistemi su različiti i vrlo često nisu vrlo dobri za krajnjeg korisnika, to je za štedišu, to je za onoga koji se nada toj boljoj mirovini s tim trećim stupom. Znamo da kako izgleda to u Hrvatskoj, prvi stup je doslovce ono što odvajamo za one koji su trenutno u mirovini, znači tu nama ništa ne ostaje, molimo Boga da neko jednog dana bude htio odvajati i za nas taj dio, Onda imamo slavni drugi stup koji je na neki način, da to tako kažemo, bankomat, državni bankomat. I onda tu postoji taj treći stup koji je dobrovoljan i u koji bi trebali ulagati. No, da bi se motivirali da ulažemo u taj treći stup i kad osvijestimo činjenicu da je dobro ulagati u dobrovoljnu mirovinsku štednju i odvajati za svoju budućnost, taj proizvod bi trebao biti dosta kvalitetan. Sad tu znači dolazi europska regulativa o kojoj ću pričati na nekom drugom slajdu, a htjela sam vam reći 2-3 riječi o Finaxu za one koji se još nisu upoznali s nama. Znači, Finax je krenuo svoju priču prije 5,5 godina. Mi smo prvi CE, to jest srednjoistočnoeuropski robosavjetnik i najveći. Trenutno, evo ove brojke su od prije par tjedana, smo na negdje oko 500 milijuna znači eura pod upravljanjem i 50.000 klijenata. U principu svi naši portfelji su znači sastavljeni od ETF-ova, to je od Exchange Traded Funds, znači bavimo se pasivnim investiranjem, dugoročnim investiranjem i samim time naše strategije su vrlo pogodne za štednju za mirovinu i tako je u stvari i nastala ta ideja, znači ja bih rekla kod naših osnivača čim se čulo da Europa ide u tom smislu da se sigurno želimo uključiti znači u stvaranje portfelja koji će odgovarati regulama europske mirovine. Finax je
već od svojih početaka krenuo jako s edukacijom, znači besplatnim webinarima, podcastima, blogovima koje sve možete naći na našim društvenim mrežama, posebice na YouTube kanalima, znači za svaku zemlju. Tako je Finax Croatia ima nekakvih 100-tinjak videa, različitih webinara na različitim razinama, znači od onih za početnika pa i do onih za puno naprednije i u tom smislu se trudimo pružiti upravo ovakve nekakve edukacije i ljudima pomoć da krenu u to investiranje. E sad, što je taj PEP? Znači, kao što sam rekla, to je pandan našem trećem stupu, jedna bitna činjenica u njemu je da je prenosiv među državama članicama. Što će reći? Ako danas radite ne znam zašto mislim ovo. Što će reći, ako danas radite u Hrvatskoj, sutra se odlučite preseliti u Irsku, nakon toga odete u Njemačku, umirovite se na kraju u Sloveniji, vi taj proizvod, to jest vašu mirovinsku štednju, možete cijelo vrijeme nositi sa sobom, to jest ne morate tražiti od drugog pružatelja, ne trebate ulagati u drugi proizvod, jednostavno imate jedan proizvod i na njemu štedite i on se naravno oplođuje putem ETF-ova i svi prinosi ostaju na njemu. Druga važna i bitna činjenica je da ima ograničenu naknadu. Znači, europska regulativa je ograničila naknadu na 1% godišnje. Finax je tu išao još korak dalje i kao što vidite stavio naknadu od 0,6% godišnje plus PDV što iznosi, budući da slovački PDV 20%, 0,72% godišnje. To je jedna jedina naknada, znači koju ćete ikad platiti, nema nikakvih drugih naknada. Kao što vidite u trećem stupu naknade su jedan dobrovoljski mirovinski fond, koliko znam, ima 0,75, drugi imaju svi više naknade, pa je nekakva prosječna naknada 1,66 godišnje i također vrlo velika demotivirajuća naknada za izlazak, znači od 2,5%. Sigurna sam da kad duži niz godina štedite i onda kad trebate odvojiti 2,5% od toga, nije to nešto što vas jako motivira, znači da izađete iz toga i pređete u neki drugi proizvod i upravo zato ta naknada i tamo stoji. Još jednu stvar koju je europska regulativa zahtijevala od PEP pružatelja je da njihovi proizvodi moraju dokazati da dugoročno pobjeđuju inflaciju. Znači, formula za PEP proizvod, za strategije i tako dalje je više od jedne stranice i morali smo izraditi jako puno modela i izračuna u kojima nam je pomogao jedan univerzitet da bi mogli uopće znači dokazati da naše strategije dugoročno pobjeđuju inflaciju i da u tom smislu znači su u svakom slučaju dobre za dugoročno investiranje. Kao što vidite iz ovih naknada možda vam to na prvu ni ne izgleda tako puno i velika razlika jer su brojke, da to tako kažem, male, ali vrlo uskoro ćete vidjeti na grafikonu kako to izgleda. Kome je u stvari taj PEP namijenjen? Pa ja bih rekla da je namijenjen, europska mirovina u stvari namijenjena svima onima koji žele investirati u bolju mirovinu, bez obzira da li planiraju negdje putovati ili ne planiraju. Imamo klijente koji imaju i više od 55 godina i odlučili su se investirati u europsku mirovinu, su prepoznali njezin potencijal. Dakle, naravno da tvrtke koje su multinacionalne imaju strane državljane recimo koji rade ovdje ili isto tako znači za one koji rade u nekoliko država i te zaposlenike na neki način rotiraju, to je idealan benefit za takvu tvrtku zbog toga što imaju jedan benefit i bez obzira na to gdje taj zaposlenik ide, oni ga mogu koristiti. Znamo da je danas nazdravlje. Znamo da je danas veliki problem i ta fluktuacija zaposlenika i općenito dobiti dobar kadar, i s te strane je ovo jedan vid na koji kompanije mogu osigurati veću lojalnost i pokazati zaposlenicima da brinu o njima. Kako izgledaju te naše strategije? Dakle, strategije europske mirovine su dvije, jedna je osnovna, to je ova ovdje koju vidite. Oba dvije se sastoje znači potpuno od ETF-ova, to jest od Exchange Traded Funds ili indeksnih fondova kojima se trguje na burzama i na početku ova osnovna strategija je 100% dionička, to jest sve vrijednosnice su
u 6 različitih ETF-ova. One su od svih najrenomiranijih upravitelja ETF-ova na svijetu, kao što su BlackRock, State Street, Deutsche Bank, UBS. Znači, to nisu naši vlastiti proizvodi, mi u svoje portfelje stavljamo isključivo ETF-ove za koje vjerujemo da su najkvalitetnije i da osiguravaju jednako kvalitetnu strategiju sada koji za 20-30 godina, što je vrlo bitno kad idete dugoročno investirati. Znači da nemate proizvod koji je dobar u ovom trenutku, ali za 20-30 godina neće biti dobar. Što to znači? Znači da tih 6 ETF-ova u stvari prati tržišta, kao što znamo što rade indeksirani fondovi. Ja svaki put kad dotaknem ovo, onda se neću više. Sad, kad znamo da u Hrvatskoj se od sada kreće u mirovinu sa 65 godina, to će značiti da 10 godina prije odlaska u mirovinu, to je sa 55 godina, robosavjetnik automatski počinje spuštati taj omjer na 60-40 i ta strategija ostaje u fazi isplate. Znači, novac i dalje radi za vas i u fazi isplate i samo se strategija, da kažem, spušta na više konzervativnu koja onda iznosi 60-40. Ako vi uplaćujete i krećete uplaćivati tek u ovom, znači, periodu od 55 na gore, to samo znači da će vam algoritam prema navedenim podacima, znači godinama, prilagoditi vašu strategiju u onom trenutku kad ulazite u europsku mirovinu. Ovaj dio, znači, automatskog rebalansiranja, to je i kod svih naših klasičnih portfelja, znači ukoliko se recimo odlučite za više konzervativnu, to jest opciju B, koja kreće sa 80-20, znači da u svakom trenutku robosavjetnik balansira taj vaš portfelj na početne razine, to jest na one koje ste odlučili da imate. Znači, ako je to recimo u našim klasičnim portfeljima 70-30, onda vas se zadržava na toj razini rizika koja je 70-30, jer recimo kad počinju rast cijene dionica, onda naravno dionički udio bi bio veći i vi bi možda krenuli prema nekom drugom nivou rizika za koji niste spremni. Kad smo govorili o trećem stupu, tu moram naglasiti, znači, da je bespotrebno konzervativan. Što to znači? To znači da ste se unaprijed oprostili od viših prinosa. Ovo je strategija, znači, prosječna investicijska struktura svih 8 otvorenih naših dobrovoljnih mirovinskih fondova i kao što vidite, obveznički dio je vrlo velik. Ne samo da je velik, veliki dio je u Hrvatskoj i tu dolazimo do onog dijela, znači da vrlo vjerojatno većina vas ima nekretninu u Hrvatskoj, radi u Hrvatskoj, prima plaću, znači u Hrvatskoj, štedi u Hrvatskoj, uplaćuje u prvi, drugi stup i tako dalje u Hrvatskoj i više manje svu imovinu ima u Hrvatskoj i tu također trebamo govoriti o disperziji, to jest diverzifikaciji rizika. Danas zaista, vjerujem, većina vas ovdje investira pa zna, znači da zaista nema prepreka danas da ne investirate u svijet i da ne otvorite svoje investicije, znači izvan okvira Hrvatske, pa tako i za vašu mirovinsku štednju. Ovdje vidite podatak, znači 10-godišnji učinak modeliranog portfelja europske mirovine ovog 100:0 je zaključno sa 31.12.2022. iznosio 9,74% godišnje. Što to znači? Znamo da 22. baš nije bila idealna za investitore, pa stoga je ovaj broj iznosio ovoliko, ali vidjet ćete isto tako kako je iznosio recimo na kraju 21. kad smo radili istraživanje cjelokupnog europskog mirovinskog sustava. Kad gledamo koliko je bila prosječna inflacija, vidimo koliko je velika razlika i kasnije ćemo se dotaknuti, znači, toga kako izgleda to sa uplatom u europsku mirovinu i treći stup. Znači, ovo ovdje vam pokazuje i jednu bitnu činjenicu koje se još nisam dotaknula, a to je da iako su sve druge regulative, da to tako kažem, i benefiti trećeg stupa prebačene i na europsku mirovinu kad govorimo o porezu i tako nekim stvarima, jedna stvar koju europska mirovina u Hrvatskoj nije dobila, to su državni poticaji. To je ostalo za domaće proizvode. Eto,
ne znam zašto, ali tako je to. Međutim, ovdje možete vidjeti izračun, znači ovo je najbolji performer od tih dobrovoljnih mirovinskih fondova, uzete su njegove performanse i performanse našeg 100:0 znači portfelja, uključujući ovdje i državne poticaje. Vidite da već nakon 5. godine se stvar počinje razvijati vrlo različito, jel? I da kad govorimo o nekakvom periodu od 30 godina, govorimo više nego duplo novaca na vašem mirovinskom računu, to jest u ovom slučaju više od 60 i nešto tisuća eura. To svakako, mislim, nije novac kojeg se želite oprostiti. Sad, kako to izgleda sa aspekta poreza, znači, što se tiče PEP-a, rekla sam, on je izjednačen tu u 3. mirovinskom stupu, znači u slučaju da ste poslodavac ili da vam poslodavac uplaćuje u 3. stup, isti, znači, kriteriji se primjenjuju i za europsku mirovinu, to jest porezna olakšica od 796,34 eura godišnje je ukupni trošak za poslodavca, znači ako ga oduzme iz bruta 2, on špara, to je štedi, jel, na vašem brutu, a vi dobivate višu neto plaću i na kraju uplatu u PEP. Tako da je to svakako nešto što biste trebali razmisliti o tome. Znači, kad govorimo o likvidnosti, tu je sad europska mirovina dobila veći benefit od 3. stupa. Ključna godina je znači 55, navršenih 55 godina, kada možete povući u PEP-u 100% iznos vaše ušteđevine. Znači, to može biti jednokratno, može biti postupno, već prema tome kako vama odgovara. U slučaju smrti, naravno, europska mirovina je potpuno nasljedna i može se povući. Europska mirovina također ima taj benefit da se može povući u slučaju duže nezaposlenosti od 12 mjeseci, tako da je to nešto što svakako treba uzeti u obzir i vrlo je transparentna. Znači, ono, mislim, što evo možete vidjeti i kod likvidnosti, znači povlačenja tog 3. stupa, mislim da većina vas ne zna kako se to događa, što se događa uopće s novcima kad dođu u tu fazu u 3. stupu i što treba, znači, napraviti, da li se novac oplođuje, koliko možete očekivati mirovinu iz 3. stupa. Mislim da taj izračun nitko od vas nema. Ovako izgleda, znači, ta tablica kad stavimo Finaxovu europsku mirovinu na tablicu svih trećih dobrovoljnih mirovinskih stupova u Europi. Kao što sam rekla, ovo su rezultati, na kraju istraživanja smo radili sa podacima koji su bili dostupni sa 31.12.2021. i znači 2021. je bila dobra investicijska godina i vidite da je onda 10-godišnji modelirani portfelj ostvario 11,7 godišnje što se tiče Finaxa. One države s kojima se često volimo uspoređivati, kao što su recimo Austrija ili Njemačka, možete vidjeti da su vrlo nisko. Zašto? Zato što su to u principu dosta stari sistemi i kao što vidite, Njemačka ima vrlo visoke naknade, dok Austrija ima također kao i Njemačka isto konzervativne rješenja, tako da jednostavno performanse su tužne i s te strane vam ova slika pokazuje zašto je Europska unija razmišljala o tome da mora nešto učiniti, da potakne konkurenciju, da potakne mogućnost dobrobiti te dobrovoljne mirovinske štednje. Gledali smo slike demografske, znači, problematike i u Europi i u Hrvatskoj. Što to znači? Znači da jednostavno trebamo probuditi svijest kod ljudi, svih europskih građana, da budućnost moraju preuzeti u svoje ruke, da mirovinu moraju preuzeti u svoje ruke, da se ne mogu oslanjati na državu, da se ne mogu oslanjati na nekoga ko će tamo biti Djeda Mraz ili ne znam, Djed Božićnjak i po tom pitanju nešto na tom segmentu napraviti. Ovdje vam je taj, da tako kažem, vizualni dio, znači ako ste vizualci da možete vidjeti ovaj semafor kako to izgleda, vidite da nam crveno svjetle ti naši državni poticaji, znači, ali sve s druge strane, sve drugo je
pogodnije i bolje što se tiče europske mirovine. Ono što sam htjela još tu spomenuti, a možda nisam, je upravo ta transparentnost, znači od strategija tog trećeg stupa pa do faze isplate i općenito procesa koji se iza toga događaju. Znači ovdje sve imate online u aplikaciji koja stoji vrlo edukativno, znači svaki put kad neki blog, video ili nešto izađe van dobijete push notifikaciju. Isto tako kad vam poslodavac ili vi uplatite dobijete notifikaciju da su novci znači stigli i s te strane možete vrlo jednostavno sa vašim novcima upravljati. Isto tako ne smijemo zaboraviti, kao što sam rekla, to je europska regulativa, znači što se tiče Hrvatske same politike i tako dalje ne mogu ništa s te strane napraviti, znači država se ne može uplitati u regulativu, ne može promijeniti regulativu europske mirovine. Ovako izgleda znači kad uplaćujete 50 eura mjesečno u europsku mirovinu ili kad uplaćujete 100 eura mjesečno. Zašto sam to pokazala? Zato što možete vidjeti da je uz male iznose se može napraviti dosta velika razlika, složeni kamatni račun i dugi investicijski period i pasivno investiranje čine svoje, tako da to izgleda ovako. Ovo je ta razlika, znači utjecaja naknada onim malim brojevima kojima sam prije govorila, znači kako to izgleda kroz godine. Dakle, u svakom slučaju razlika između bruto 0,72 i 1,66, znači te prosječne naknade, kao što sam rekla, mnogi imaju i 2%, izgleda ovako. Također dosta velika razlika, mislim da je bolje ostaviti u džepu. PEP je u Hrvatskoj pušten u promet u 4. mjesecu, dakle ovdje možete vidjeti kako to izgleda kod nekoga koji je uplatio početkom 5. mjeseca 7.000 eura i onda je dodao još nekakvih tu 2.000 poslije toga. Vidjet ćete da, pardon, ne 4.000 nešto, možete vidjeti da budući da je 100% dionička strategija, da vidimo u kratkom vremenu nekakve manje oscilacije, što je sasvim normalno. Znamo kako to izgleda u investiranju, isto tako znamo da govorimo o dugoročnom proizvodu, prema tome da trebamo gledati na dugi rok i da te privremene oscilacije nas ne trebaju previše interesirati. Eto, na kraju, mislim zašto odabrati benefit europske mirovine, mislim da sam zaista tu navela sve stvari koje trebate znati. Ovo je dio možda i kod poslovnjaka, znači zašto razmišljati široko, zašto pružiti to kao benefit i u tvrtkama koje već imaju treći stup, znači ovo je nešto što je isto vrlo jednostavno primjenjivo i nije potrebna nikakva velika administracija oko toga, a sve možemo pratiti putem te naše aplikacije. Eto, toliko od mene za danas. Možda još da vam kažem da europsku mirovinu mogu otvoriti i djeca, to jest možete otvoriti račun i na djecu, tako da od rođenja nadalje mogu ulagati u svoju mirovinu. Zvuči optimistično i sjajno. Iako ovaj prinos na 30 godina isto zvuči sjajno, ali ako nam ostaje nešto manje vremena, znači li da je taj prinos toliko dobar i na 10 godina i 15? Uvijek je sigurno bolji nego ako ništa ne može. Nego ako ništa, naravno. Da sam diplomatski odgovor. Hvala puno Tamari Vrhovac-Sekač, nju možete naći u pauzi. Kao i Saru Peranić, kao i Katju Žuvelu, sve naše goste možete pronaći online. Vremena malo, a teme opširne i pitanja masu. Evo, izvolite prvo. Evo ja imam jedno pitanje. Znači, tamo je stajalo da se 10 godina pred mirovinu automatski prebaci onaj manje rizičan portfelj. Ko određuje koji je to 10 godina? Jer nije u svakoj zemlji Europske unije isto vrijeme za odlazak u mirovinu. Jako dobro pitanje. Dakle, algoritmi su prilagođeni u svakoj zemlji lokalnim regulama što se tiče PEP-a. Prema tome, kako se neko seli iz države u državu, otvara se drugi podračun po regulama te matične
da to tako kažem, države u kojoj u tom trenutku se čovjek nalazi i upravo zbog toga je vrlo bitno shvatiti i tu kompleksnost, da to tako kažem, jer ipak svaka zemlja regulira europsku mirovinu unutar nekakvog tog svog sistema. Neki daju još bolje benefite nego što ovdje. Recimo u Francuskoj možete totalni iznos iz bilo kojeg trećeg mirovinskog stupa prebaciti skroz u PEP. Imate naravno puno više u razinu tih poreznih olakšica i tako dalje. Svaka zemlja, još uvijek neke nisu do kraja iznijele tu legislativu, u stvari tu prilagođenost europskog mirovinskog proizvoda svom sustavu, ali to bi sve trebalo se dogoditi do kraja ove godine. Ok, još jedno pitanje, znači jel se može napraviti da me se ne prebaci, recimo da sam ja unutra i sad sam 10 godina pred mirovinu, ali ne želim ići u onaj manje rizičan portfelj. Znači mogu ostati u onom 100% dioničkom jer ne želim da me država štiti tako što mi ne omogućava da zaradim. Ne, ovako. To je prava država. Ok, može. To je možda sad jedno od tih pitanja koje vrlo često dobivam. Znate da Finax, vjerojatno, ne znam, i u tim svojim inteligentnim portfeljima, znači kao robosavjetnik ima sve te ETF-ove i možete ovu strategiju 100:0 izabrati kao štednju za djecu, štednju za nekretninu, štednju za mirovinu. Znači u našim klasičnim portfeljima. Koja je razlika između te dve stvari? Naravno, ovdje ćete vidjeti da je naknada 0,72 bruto, dok je kod klasičnih portfelja, ako nemate nikakve popuste, a u principu evo i tu na konferenciji i tako dalje, daćemo popust, znači svim polaznicima koje otvore, je 1,2 bruto godišnje. I to je isto jedna jedina naknada koju ćete platiti, ali razlika u tome, upravo u toj likvidnosti, prvo je osnovno da ako ulažete u klasičan portfelj sa nekakvim ciljem mirovine, taj novac možete podići kad hoćete, u obliku kojem hoćete, znači da li djelomično, da li potpuno. I druga stvar, znači upravo to, možete birati svoju strategiju, možete ju držati do kraja. Ovdje je regulativa takva, znači da se jednostavno taj proizvod mora konzervirati. To je da mora ići više konzervativno da bi se te oscilacije smanjile u trenutku isplate i da bi se iznos na neki način zadržao, da bi bio sigurniji. Jel? Hvala puno na konkretnom, konciznom odgovoru. Iduće. Da, Marko Vazdar, odvjetnik. Imam jedno pitanje, ja sam u 3. stupu, sad već neko vrijeme, ovo je sad nešto što se pojavilo kao novo. Sad sam ja dobro ispratio onaj graf, negdje oko 10. godine se vi krećete razdvajati. 5. 5. Može malo bliže mikrofon. Može. 5. Da, uglavnom ono što 3. stup je zadržao je ta naknada gdje nas se stimulira sa tih 100 eura godišnje. Ne? Onda oni hvataju korak s time, ali ga gube nakon nekog vremena. Da. Sad, da bi se ja ili neko prebacio k vama, uzet će nam onih 2,5%, ili tako, iz 3. stupa. Ne možete prebaciti novac. Možete jedino staviti na mirovanje, a otvoriti novi. To je zapravo i pitanje da li mogu koegzistirati, znači jedan i drugi fond. Mogu. Porezno, znači možete dijeliti tu, kako bi rekla, taj ukupni iznos možete dijeliti ili možete izabrati jedan, a ne drugi, recimo ako govorimo o poslodavcu i tako dalje. A što se tiče, znači, ovog dijela možete jedino otvoriti novu, znači, štednju i onu staviti da mirovine. Krenuti iz početka. Hvala. Hvala puno. Evo još jedno leteće. Prije pauze za kavu, izvolite. Hvala. Ja imam pitanje. Znači, fond radi tako da prodaje dionice, kupuje dionice i na osnovu toga ostvaruje nekakav prihod, odnosno dobit, isto dobivate dividende. Da li moramo porezno to prijavljivati? Ne. Znači, govorimo isključivo o ETF portfeljima, to jest indeksnim fondovima, što će reći mi ulažemo samo u one ETF-ove koji reinvestiraju dividendu, upravo zbog toga da ne bi došlo. Ali kad se govori o mirovinskom proizvodu kao što je ovaj, on je neoporeziv i u fazi uplate i u fazi isplate, znači apsolutno nema nikakve porezne kako bi rekla, problematike oko toga. Kad govorimo o klasičnim portfeljima, onda govorimo o tome da treba držati nešto 2 godine da bi bilo neoporezivo. Hvala puno na odgovoru. Još koje leteće? 1, 2, 3, 4 prodano? Nema.
Evo, ja bih Hvala. samo rekla, slobodno dođite do štanda ako imate bilo kakvih pitanja i o europskoj mirovini ili o znači, klasičnim portfeljima. Također imamo jako dobar nov proizvod, pametni depozit koji je za ultra kratkoročno, znači investiranje, to jest oplemenjivanje vašeg novca na kratki rok do recimo godinu, dvije i imamo neke vaučere za vas od 20 eura za početak investiranja kao i poseban popust koji smo za ovu konferenciju Hvala puno. napravili.